Svakom klijentu koji vas kontaktira želite poslati poruku istog sadržaja, ali ne želite stalno pisati iste mailove od nule. Rješenje su predlošci ili templates. Kako se oni koriste u Gmailu? Kliknite na nova poruka i potom kliknite na 3 točkice. Ako u izborniku ne vidite opciju predlošci, potrebno je omogućiti tu značajku u postavkama. Idemo na postavke, pregled svih postavki, napredno, omogući predloške i na kraju obavezno kliknemo spremi promjene. Potom opet kliknemo na nova poruka i 3 točkice. Vidimo da su predlošci omogućeni. Sad upišemo tekst u poruku, kliknemo na 3 točkice, potom predlošci, spremi skicu kao predložak, spremite kao novi predložak i upišemo naziv predloška i na kraju kliknemo spremi. Provjerimo da li ovo funkcionira. Idemo ponovno na nova poruka, potom 3 točkice, predlošci i odaberemo naziv predloška koji smo malo prije spremili. Vidimo da je tekst ubačen u poruku. Sad možemo upisati primatelja, po potrebi izmijeniti poruku i poslati je. Kako se mijenja postojeći predložak? Najprije odaberemo predložak, dodamo ili obrišemo neki tekst, kliknemo na 3 točkice, potom predlošci, spremite skicu kao predložak i u dijelu zamjena predloška odaberimo predložak koji želite promijeniti. Gmail će vas tražiti potvrdu, kliknite spremi. Želite li još ovakvih trikova? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.